Ali s druge strane, kad gledam kako HRT odrađuje nekakve druge projekte nogometne, nisam siguran koliko je to ono za neko unapređenje, koliko će to biti kvalitetno popraćeno. Nadam se da će biti bolje nego što odrađuju Ligu prvaka, ali kažem, ja, ostaje da vidimo. Da, jer evo, sad smo mogli gledati, HRT ima zapravo, kad sve zbrojimo, jedini fiksni prijenos koji znaju da imaju je ta srijeda Liga prvaka, utakmica koju mogu birat, koju se mogu pripremat, a zapravo imaju emisiju i prije i poslije. Zapravo je to vrlo, vrlo tanašno. Je, yeah. Plus ta emisija ono ponedjeljkom, koja je, ajmo reći, takva kakva je. Neki hibrid nečega i nečega. Da, ovoga, gdje se tu, ono, ajmo reći, izmjenjuju ti gosti, stručni komentatori, pa nađe nekakvu aranžman trenerski, pa se promijeni, pa taj drugi dobije posao, pa onako to sve, ajmo reći, onako izgleda malo, onako nije prilagođeno možda nekim modernim standardima emisija. Tako da kažem, dobro je radi omasovljenja, s obzirom da treba imati u vidu da nemaju svi, ne plaćaju svi ti pakete, ali kažem, i dalje ostaje, kažem, i dalje je to nejasno. I recimo, kad se već spomenuo ovog Blažička, njegov intervju za Germanijak, on je isto bio, nije znao, nije bio skeptičan oko toga kako će se ta distribucija utakmica sa njima dogovoriti. Jer nije ista cijena, jer ti imaš nedjelju popodne koja je top. Prime time, znači no, nedjelja u 3 ili 5 popodne, to je najbolje moguće vrijeme, gdje će ti po definiciji igrati netko od velikih. Cijena toga nije isto kao i nekako gdje ti imaš drugi ili treći ili čak i četvrti pik. To je velika razlika. Da, Lokomotiva koja igra petkom, valjda da. 50% svojih domaćih termina. Tako, biti ta utakmica petkom je uvijek negdje iz, ili iz Krančevićeve ili ovoga, iz okolice Zagreba. To je vrlo, vrlo, vrlo rijetko ćeš ovoga, eventualno tu Koprivnica. I to zna se klubovi koji jednostavno nemaju taj medijsku snagu da bi opravdali vikend. I onda imaš to što imaš.